Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, preštimani pedaši, Špičkovini je v tijeku gradnja dječjeg igrališta, a obilježen je i dan grada Zaboka. U Kumrovcu pak još malo pa bude otprti društveni dom. Budite s nami, lučite nas. Na području grada Zaboka, kao grada prijatelja djece, gradi se još jedno dječje igralište. Da, evo, u najpopularnijem naselju grada Zaboka, Špičkovini, koja je već dugi niz godina u eterima, došli smo na područje koje je takozvana Gmajna. Dugogodišnja želja stanovnika ovog dijela Špičkovine da se uredi dječje igralište. I nakon mnogih peripetija koje smo imali vezane sa suglasnošću Hrvatskih voda zbog potoka koje je u neposrednoj blizini, taj smo problem riješili, no nismo mogli riješiti višu silu, a to je kiša i nepovoljni vremenski uvjeti da završimo u planiranom roku. No, evo, sada smo u situaciji da su sprave dječjeg igrališta montirane, da se nadstrešnica montira i da zapravo jedno svoje obećanje koje smo dali građanima i građankama ovog dijela Zaboka, ali prvenstveno djeci, možemo reći da je ispunjeno. Veseli nas jer prije nekoliko godina, posebno vezan uz Dan grada, ja sam u svojem obraćanju rekao da postoji mali problem na području Dubrave i Špičkovine, da će se, ako trend rađanja djece bude takav, morati zatvoriti područna škola. Ne znam da li je to pomoglo, ali nakon toga krenuo je ubrzani rast broja novorođenih i sada smo u situaciji zapravo da radimo na projektu nove područne škole i dječjeg vrtića po modelu kojeg smo primijenili u Martinišću. Ja zahvaljujem izvođačima da su u totalno neadekvatnim uvjetima pokušali biti u rokovima i s obzirom na viđeno u situaciji smo da znamo da je taj posao pri kraju. Djeca su već jučer poduzela mjera otvaranja dječjih sprava. Narednih desetak dana kad se ocijedi vlažnost zemljišta, ako ne bude intenzivnih kiša, mislim da možemo biti sigurni da će biti gotovo, odnosno da će biti zasađene i ukrasna živica i da će biti postavljeni rubnjaci, tako da možemo reći vidljiv je rok završetka. Prije svega čast mi je pozdraviti našu političku zagorsku elitu u našem malom mjestu, zaželiti im dobrodošlicu i evo, kad dolaze sa ovakvim lijepim projektima, odnosno pred otvorenje, odnosno pogledati ovakve radove i projekte koji su u izvođenju, moram priznati da ja mogu reći u ime svojih mještana sam izuzetno sretan i ponosan, jer mjesto Špičkovina ima svoju i snagu i širinu i bez obzira na ne preveliki broj građana veličinu, i mislim da naši mještani to zaslužuju, odnosno u najmanju ruku već smo to trebali imati, ali nikad nije kasno, evo i sretni smo, malo i uzbuđeni da se takvi projekti u bilo kojem trenutku donose, odnosno odvijaju naše mjesto. U obilasku ovog dječjeg igrališta zatekli smo župana Krapinsko-zagorske županije koji je na prošlim izborima dobio treći mandat. A najbolje ga je započeti kao i uvijek na gradilištu, na provedbi jednog projekta i uz dan grada Zaboka, grada prijatelja djece, na gradilištu dječjeg igrališta ovdje u Špičkovini. Jedna lijepa investicija u jednom mjestu koji bilježi možda najveći porast broja djece u Krapinsko-zagorskoj županiji i iz tog razloga smo u dogovoru sa gradom krenuli u pripremu za izgradnju nove područne škole u Špičkovini.
momentalno 48 djece sa trendom rasta, čak 17 prvaščića će biti upisano u novu školsku godinu 2021-2022. I to nas je jednostavno motiviralo da krenemo u pripremu projekta. Kao što je rekao gradonačelnik, razgovarali smo naravno i u širem kontekstu da se odmah napravi i uz školu i vrtić, kao što je to u Martinišću, a model samog financiranja će biti vjerojatno približno isti, s time da ćemo još dogovoriti ko će ovaj puta se kreditno zadužiti u okviru koji ćemo morati, da li grad, pa ćemo mi njima podmirivati rate ili obrnuto kao što je sada za Martinišće. Ali ono što mene na neki način bi više veselilo, to je da Vlada Republike Hrvatske uspije ispregovarati sa Europskom komisijom da u novoj financijskoj omotnici se nove škole mogu financirati iz europskih fondova, što u ovoj staroj omotnici nije bilo moguće, pa da 85% sredstava dobimo bespovratno. A još bi mi više veselilo da u mehanizmu za oporavak i otpornost, gdje je 100% financiranje, se omogući financiranje izgradnje novih škola i novih sportskih dvorana, jer kao što znate mi imamo spremno 7 građevinskih dozvola za nove sportske dvorane i 2 su u tijeku. Imamo 6 gotovih građevinskih dozvola za dogradnju novih škola, a i ova dokumentacija će biti gotova tamo negdje do kraja 9. mjeseca i bit će spremna za aplikaciju. Prema tome, dinamika samog izvođenja radova, realizaciju tog projekta će ovisiti zapravo kako će Vlada ispregovarati situaciju sa Europskom komisijom. Ali u svakom slučaju, u izgradnju škole će se ići bez obzira na model. Drugi svibnja je dan grada Zaboka i dan zaštitnice Svete Jelene Križarice. Čestitka svim građankama i građanima grada Zaboka na njihovom danu, gradonačelniku Hanžeku, njegovoj zamjenici Valentini Đurek na sjajno obavljenom poslu. Niz sjajnih projekata, evropskih projekata koji će promijeniti ne samo sliku Zaboka, nego i Krapinsko-zagorske županije. Drago mi je što je županija dala svoj doprinos razvoju Zaboka, prije svega kroz obrazovanje, gdje smo kroz izgradnju područne škole u Martinišću i energetsku obnovu matične škole uložili preko 15,7 milijuna kuna. Znate da je momentalno najveći projekat koji se provodi na području Krapinsko-zagorske županije izgradnja centra kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu ovdje u Zaboku u vrijednosti 110 milijuna kuna. Dvije stvari koje su kapitalne za grad Zabok, ali i za Zagorje. Prva manja, ali ne manje važna, je modernizacija D1 prilaza doktora Franje Tuđmana. I druga koja je povijesna, možemo reći i za stoljeće povijesna, modernizacija i elektrifikacija željezničke pruge. Projekti koji su realizirani, odnosno čija realizacija završava, a započeti su prije 2,5 godine, koji se izazvali dosta prijepora među našim sugrađanima i građanima zbog problema u prometu, no kad je sve gotovo, onda se brzo sve zaboravlja. Od projekata koji su nam izuzetno važni jer su pokazali našu spremnost i spremnost naših suradnika i zaposlenika za europske projekte, to je završeni projekat MIPOS 1 sa gotovo 9,5 milijuna kuna vrijednosti, 55 žena koje se brinulo o 350 korisnika. I evo sad nastavak MIPOS 2, koji je nešto manje financijski, 4 miliona i 800, ali se radi i o manje materijalnih sredstava koje se dodjeljuju korisnicima. I isto tako za preko 300 korisnika, za šire područje, ne za područje samog grada Zaboka, sa partnerima. Veseli nas da smo započeli sa projektom Regenerator, koji je, neću reći da ne ispadne koliko je to stoljeća, sa 18 godina smo sanjali da dobijemo prostor za disko u Zaboku, s mojih 18 godina, ne pred 18 godina. Prije 12 godina smo kupili objekat od Regeneracije,
sa namjerom da se radi takav projekat i evo, zahvaljujući urbanoj aglomeraciji i europskim sredstvima, krenuli smo sa izgradnjom. Krenuli smo i sa biciklističkom stazom Zabok Oroslavije, koja bi trebala biti sastavni dio mreže biciklističkih staza. Nastavlja se sa stazom, a to je Zabok Začetje, sa suglasnošću grada Krapine da nastavljamo do grada Krapine sa perspektivom spajanja na slovenske biciklističke rute. Isto tako, povijesno je važan projekt aglomeracije koji je započet, znači odvodnja i pročišćavanje otpadnih voda. Ima određenih problema u realizaciji projekta, prvenstveno vezanih za izuzetno visoki rast sirovina i materijala koji se ugrađuju, cjevnog, a to je vezano i sa tržištem materijala ne samo u Hrvatskoj nego i u Europi. Potpisan je ugovor, radi se na projektu pročišćivača otpadnih voda i mislim da je to isto tako iz ekološkog i iz funkcionalnog razloga značajna investicija, jer prvo rješavamo da otpadne vode i fekalne vode ne ispuštamo u našu Krapinicu ili Krapinu, a s druge strane stvaramo uvjete da u novoj i staroj stambenoj izgradnji se spajaju svi na sustav javne odvodnje i na taj način zapravo podižemo standard života i stanovanja. U posjeti ste Kumrovcu, kakvi su dojmovi? Zapravo možemo reći da je Kumrovec jedno mjesto koje odiše kulturu. Istina je, i u Staro Selo, dakle, tu jedinstvenu etno zbirku, Kumrovec je zaista mjesto koje privlači veliki broj posjetitelja. Drago mi je da smo ovdje s načelnikom mogli obići ovaj novi društveno-kulturni dom koji smo i mi kao Ministarstvo kulture i medija sufinancirali. Jako je važno kad lokalne zajednice ulažu u ovakve prostore, jer onda to i nama daje mogućnost pomoći u distribuciji različitih kulturnih sadržaja. Uvijek ističemo da je temelj ravnomjernog regionalnog razvoja da svi naši građani u različitim dijelovima Hrvatske i u manjim sredinama imaju sve usluge, a to uključuje i pristup kulturnim sadržajima. Ovaj društveni dom u kojem se nalazimo, kako je zapravo povijest toga? Pa evo, povijest ove zgrade i cijelog kompleksa stadiona tu u Razvoru datira od 87. godine, kad je bila univerzijada u bivšoj državi i onda dio igara se održao i tu u Kumrovcu i napravljen je taj ogroman kompleks koji je kasnije još jedno vrijeme bio na korištenje nogometnom klubu Kumrovec, ali kasnije kak se i klub ugasil i sve skupa je to propadalo i godinama smo pokušavali naći zajednički jezik sa državom da ga stavimo u funkciju i evo i 2019. godine je prešao naše vlasništvo i počele su te velike investicije oko njega. Uredili smo ovu zgradu, a sljedeća velika investicija je to što hoćemo tu pokrenuti nogometni kamp, svjetski nogometni kamp koji bi privukao klubove i reprezentacije iz cijelog svijeta, jer Kumrovec ima taj kapacitet, ima kapacitet hotela, cijelog tog sadržaja i ovog isto tako glamping naselja koji je u planu da radimo, da imamo taj jedan potpuni sadržaj i nadamo se da ćemo to uspjeti ustvariti u ovom narednom razdoblju i cijeli taj kompleks staviti u funkciju. Zutra ujutro bude temperatura oko 11 stupnjeva Celzijusa, po danu bude došla do 16. Dan bude zmiješani, malo bude sunca, malo oblakov, malo bude pljuskova, dežbo curel, od jutra bude vjetar bil južni, popoldan bude obrnul na sever, pa bude opet na večer obrnul na južni, kaj da se svi vragi motaju. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedati i šteli bi da neke dojdem snimiti, lijepo bi prosil kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Zutra je nedelja i krećemo s novim nastavkom serije Ljeta 50. Budite s nami u pol dve vur i lučite nas! U očima